Predávanie u restaurácii Kantuala za festu Svetok Vlaha i zbirke Dubrovačke katedrale održale su restauratorice koje su na njemu i radile. Kantual, u stvari pojednostavljeno rečeno, to je jedan zbornik pjesama, jedna pjesmarica. To je rukopisna knjiga iz 18. stoljeća, koristila se za festu Svetoga Vlaha i još neke druge svetačke blagdane. Prošle godine, u stvari povodom jubilejske godine Svetoga Vlaha, restaurirana je zajedničkim sredstvima grada Dubrovnika i Dubrovačke katedrale. Restauracija jednog pisanog svjedoka Dubrovačke povijesti složen je i osjetljiv proces. Na Kantualu su napravljeni svi konzervatorsko-restauratorski zahvati, počevši od opširne dokumentacije i fotodokumentacije, od mehaničkog čišćenja, mokro odstranjivanje nečistoća, neutralizacija papira i kartona, kartonskih korica. Ovakvi dokumenti poprilično su zanimljivi povjesničarima. Ona je naravno iznimno zanimljiva zato što svjedoči o glazbenoj baštini i o tome da su stari Dubrovčani glazbeno bili naravno također pratili svjetske tokove. Posebno je naravno nama bitna zato što sadrži pjesme, antifone, himne, psalme i druge skladbe koje su se pjevale u oči feste Svetoga Vlaha i naravno na festu Svetoga Vlaha. Nažalost, zub vremena ugrozio je mnoge pisane povijesne dokumente. Jako je općenito gledano, naša pisana baština je u dosta lošem stanju, zato što u stvari stanje u knjižnicama je dosta loše, nisu stvoreni mikroklimatski uvjeti za idealni mikroklimatski uvjeti za čuvanje tako vrijedne baštine, bilo ona na papiru ili pergamentu. Sljedeće predavanje u susret Svetom Vlahu bit će o obnovi njegove Dubrovačke crkve.